nametima da se to na razini županije ne rješava. Mi smo evo dio naših gospodarstva, odnosno one grane koje su vezane za ugostiteljstvo, oslobodili jednog od nameta zakonom o ublažavanju posljedica izazvanih koronavirusom. Dakle, ono što je na našoj razini, našoj ustavnoj nadležnosti, mi pokušavamo iz godine u godinu stvarati što povoljnije, što povoljniji ambijent za razvoj gospodarstva u našoj županiji. Mislim da pokazatelji, mi smo imali dakle izvješće o razvoju na prošloj sjednici vlade, gdje su vidljivi pokazatelji da naša županija kontinuirano iz godine u godinu napreduje kad je u pitanju broj novih poslovnih subjekata, kad je u pitanju broj zaposlenih, kad je u pitanju povećanje izvoza, i svi ti pokazatelji dakle su pozitivni, osim naravno što moramo spomenuti da je ovo izvanredna situacija, da su oni sada nešto stagniraju s obzirom na koronavirus koji je usporio gospodarstvo neke grane poprilično i unazadio. Što podrazumijeva ova strategija koja je danas predmet? Dakle, mi, evo, mogu već reći, kontinuiramo, održavamo slične sastanke sa gospodarstvenicima gdje prezentiramo stanje gospodarstva u našoj županiji, govorimo o našim strateškim planovima, našim projektima i vodimo jedan javni, privatno javni dijalog kako bismo svi zajedno i uvidjeli što je najveći problem, u čemu su najveći problemi kada je pitanje razvoj gospodarstva, kako bismo i zajednički rješavali i stvarali bolje perspektive, odnosno zadržali ovaj trend koji smo imali protekli. Evo, često se našu županiju stavlja, čini mi se, kao drugu najrazvijeniju u federaciji, odmah poslije Sarajevske. Nije to mala stvar, s obzirom kada uzmemo u obzir one faktore raspodjele poreza po kojima su često i županije zakinute, na uštrb Sarajevske. Pa evo, sami ste, da tako kažem, ponudili odgovor na svoje pitanje. Dakle, Sarajevska županija tog privilegiranog statusa kad je pitanje pripadnost javnih prihoda uvijek je pozicionirana kao prva, dakle to je neumanjujući, dakle ničiji doprinos i uspjeh, ipak ga treba relativizirati kroz prizmu tih činjenica. A mi smo unatoč tog negativnog i nepovoljnog zakonu kojim se vrši raspodjela prihoda, zauzeli to drugo mjesto, malo prije sam spomenuo i kad je porast gospodarstva, kad je porast broja zaposlenih u pitanju, kad je u pitanju izvoz i sve ostalo, nas pozicionira kao druge. To je još uvijek daleko od onoga što smo mi htjeli, ali s obzirom da je takav trend evolucije u proteklih godina, nadam se da ćemo ga i zadržati kad prebrodimo ovu krizu koja se sad nalazi. Kriza, je više ste puta spomenuli, u kojoj se nalazimo, koliko je utjecala i... Pa utjecala je značajno. Evo i mogu reći da je, to je javnosti poznato, naša županija s obzirom na svoje mogućnosti vrlo žurno reagirala. Mi smo prvi dan imali taj famozni korona zakon i već smo realizirali tu pomoć u visini jedne minimalne plaće za sve one gospodarstvenike, odnosno gospodarska društva koji su mjerama kriznog stožera prestali raditi u vrijeme krize ili im je značajno pao promet. Imamo još jednu obvezu, dakle za mjesec svibanj, također isplatiti, ne znam sad točno koji će to biti broj minimalnih plaća, ali za travanj smo isplatili 1898 plaća. Evo, valja napomenuti da smo to napravili i prije nego smo dobili, jer još uvijek nismo dobili sredstva od MMF-a, koja su predviđena raspodijeliti na županiju onako kako je to politički dogovoreno. Međutim, mi smo nekim drugim našim mjerama, racionalizacijom i onim umanjenjem plaća s nekorisnicima proračuna, uspjeli isplatiti te plaće, uspjeli servisirati sve one prije svega socijalne obveze koje mi imamo prema našim korisnicima socijalne pomoći, štićenja, raznim domovima. Dakle, mislim da je to u ovom trenutku bilo vrlo važno zadržati, jer je to najugroženija kategorija kućanstva. A to nisam ja došao s tom idejom, već smo istražili tržište, pitali smo ljude šta vama treba,
došli smo do zaključka da je to ta tema koja treba. To smo uveli u srednjoj školi, ali na osnovu toga što smo privredu pitali, ne samo to, već su se i u ovom slučaju FEA, Tete, Kabel, Mandex i Violeta uključili u cijelu priču. I u idućoj sedmici, ja mislim, će pričat o kurikulumu, o nastavnom planu programu, izmijenit će ga po potrebama njih. Dio naših članova klastera, inače fakultet strojarstva, računarstva, elektrotehnike, je dio klastera metala i plastike i u tom klasteru je značajan dio firmi iz ove županije. Oni rade 90% izvoza. Znači, ljudi, oni stvaraju novu vrijednost. Znači, od ništa naprave novac. I to je ono što nama treba. Uloga fakulteta je, to je u nekom procesu da pokušamo da ta novo stvorena vrijednost bude veća. A to znači da znamo FEA čime se bavi proizvodi aluminij, odnosno naš aluminijski kombinat koji se nadam se da će se restartati ovoga, prodalo ovaj sirovi aluminij. Taj aluminij, ne znam, na tržištu može biti 5 eura. Ta isti aluminij se može predavati za 50 eura po kilu. Naravno, mu treba dodati znanje, treba ga ugraditi u proizvode, razviti proizvod. I naša zadaća kao fakulteta, odnosno sveučilišta, je pomoć firmama da te proizvode su naučili i znaju i konkurentni su na svjetskom tržištu. Mogu to. Mi kao radna snaga smo kompetentni i proizvodi koji se usluge koje se prodaju tamo od svih ovih firmi pokazuje se da to ima svoju vrijednost na evropskom i svjetskom tržištu, ne na lokalnom. Znači, zadaća je ovdje i politike i nas sa sveučilišta da im pomogu. Da, jer to je za dobro sviju nas. Ali to je prilika za otvaranje novih radnih mjesta, naravno, ali to ne može raditi sveučilište. Samo bez podrške države, politike i to je na neki način zadaća svi u nas. Mi ovdje na fakultetu, kod nas, ja mogu reći na cijelom sveučilištu, ali evo konkretno kod nas na fakultetu, imamo oko prilike 1100-200 mladih ljudi koji imaju interes za područje strojarstva, računarstva i elektrotehnika. Ti mladi ljudi će, ako nemaju priliku, otići. To je logično. Ili dajmo im priliku.